Da, ovaj slučaj od početka diže prašinu. Baš kao i Facebook status patera Ivana Ike Mandurića, koji je oštro osudio nasilje nad ženama, onda šokirao nastavkom i izbrisao status. Napisao je, citiram, da razmišlja i o muževima koji podnose nasilje namjerno iritantnih žena, te ako ste istrpjeli onakve histerije i cmizrenje, ja vam se divim, dečki svakama čas, šokantno, on zaključuje. Dok Kaptol šuti, nije šutio predsjednik Vijeća za život i obitelj HBK, monsignor Mate Uzinić, evo što je rekao za RTL. Ne može se pronaći opravdanje i mislim da je to više pitanje određenog mudrovanja koje je očito loše ispalo. Takvu stvar svakako stavljati u neke druge kontekste i nekakve druge pomalo ideološke poruke koje netko želi prenijeti u javnost, smatram da je to neprimjereno u najmanju ruku. Mislim da je sa svojim postom u kojem je stavio dvije različite stvari u zajednički kontekst i u toj situaciji zapravo pokazao nedovoljno suosjećanje sa žrtvama nasilja, napravio pogrešku. Toliko se govori o tom nasilju nad ženama, nasilju u obitelji, mijenjaju se zakoni, ali očito je potrebno promijeniti ljude. Nije dovoljno promijeniti zakone, a naravno, evo, drago mi, ja pozdravljam inicijativu da se postrože zakoni, ali mi bismo se trebali promijeniti. I osobito, evo, svi mi muškarci bismo trebali reći ne nasilju nad ženama, jer to je sramota za muški rod. Promatrati kako se čini nasilje, ništa ne napraviti je jednako težak grijeh kao i učiniti samo nasilje. Moramo možda u ovaj naš svijet unijeti više suosjećanja, više ljubavi. Moramo manje stavljati sebe u središte i prignuti se na drugim.